Aj da. Centar Zamet s novom dvoranom postoje novo središte zapadnog dijela grada. Čitao o dolazku u Rijeku, šutajući u Molo Longo, koji me je zbunio, još me zbunjuje, a on glasi ovako. Svaka razumna osoba uvidjela bi poražavajući učinak tog kršćanskog sustava koji pokušava ljude da mrze vjeru. Bio sam zbunjen. Nisam poznavao kršćanstvo koje propovijeda mržnju. Onda sam, gledajući fotografije, jer sam fotografirao taj grafit, zapravo primijetio da je jedna riječ izbačena. Svaka razumna osoba uvidjela bi poražavajući učinak tog kršćanskog sustava koji poučava ljude da ne mrze jedni druge. Ali i tad mi ova rečenica nije bar sjela. Da se pridružimo u mržnji koja je jedno vrijeme zahvaćala mnoge, a i mnogi još nisu uspjeli odoljeti tom izazovu, smatrajući da su nam drugi drugačiji neprijatelji. Mi smo se zajednički pobrinuli oko onih koji su prolazili kroz naš grad. Pobrinuli smo se zajednički za migrante i pokazali da je moguće doći. Pozdravljam domaćine, gradonačelnika, predsjednicu vijeća, župana, gospodina nadbiskupa, rektoricu sveučilišta Hrvatske. To se mijenjalo u godinama i stoljeću koje je došlo, Rijeka se industrializirala i bila nešto manje Hrvatska nego u to vrijeme kada je Fortisom je pisao. Međutim, Hrvatska nije imala dovoljno snage, nije imala dovoljno oružja, ako hoćete, tog prokletog barbarskog oružja, da koji se na kraju vrlo često mnogo toga svodi, da to uzme za sebe. To se dogodilo tek 1945. godine kada je Rijeka oslobođena, ali oslobođena iz perspektive Slavena, Hrvata, prije svega iz neče druge perspektive, one zauzete. Smo u EU već 10 godina, biti će za nekoliko tjedana, točno 10 godina od kada je Hrvatska ušla u Europsku uniju i ja mogu reći da bih vjerojatno, ajde, sigurno, opet bio za to u datim okolnostima, u tom kompleksu stvari, događaja i okolnosti u kojima smo bili. Da sam ushićen i oduševljen, nisam. Ima puno tema o kojima treba razgovarati, o kojima se treba pobrinuti i ne dopustiti da u toj velikoj zajednici u kojoj smo jedan mali narod i mala zajednica, budemo jedno statistički podatak i ništa više. Religiozna osoba i to je manje više javna stvar. Međutim, jedno sam ja, jedno su prirodne stvari, a drugo je duh i kontekst i kompleks jednog vremena i prostora Evrope i u okviru te Evrope Hrvatske. Prije 20 godina, evo sad će 20 godina, propao je projekt, to u Evropi vole tako bezdušno hladno nazivati projektima kao da se ne radi ljudskim sudbinama, Europskog ustava. Se postigli ovih 30 godina, 30 godina Hrvatske samouprave po ovom modelu koji imamo, 30 godina u kojem imamo stotine općina koje su počeli ukidati već nakon što su osnovane, ali ovaj sistem u stvari ipak nekako funkcionira. Želim da budete transparentni u trošenju javnog novca, to je najvažnije kada je upravo u pitanju, jer ništa tako, dopuštam se da interpretiram raspoloženje i stremljenja puka i naroda, iz iskustva mogu reći da ljude ništa toliko ne iritira i ne obeshrabruje kao korupcija i nepoštenje u vladanju. Dragi Riječanke i Riječani, sretan vam Blagdan, sretan dan Svetoga Vida i kako bi rekli u Dalmaciji, zdravi, veseli, mirni, živjeti. Dali, jer zamolit ćemo dobitnika nagrade za životno djelo gospodina Ljubomira Španjola Pandela, da nam se obrati u svoje ime kao i ime svih večerašnjih laureata.